moramo zajedno konstatirati da se Srbija ni 33 godine poslije svog zločina koji su učinili u Republici Hrvatskoj nije kadra suočiti sa svojom ulogom provodeći tu brutalnu velikosrpsku agresiju na Republiku Hrvatsku. Nažalost, to je činjenica kojoj svjedočim. No, ja se nikada neću umoriti pozivati oni koji znaju informacije, neka nam ih proslijede, da ubrzaju proces, a mi ćemo nastaviti. I unatoč izostatku informacija koje dolaze, koje ne dobijamo od njih, mi pronalazimo naše posmrtne ostatke, nastavit ćemo još intenzivnije u razdoblju koje je pred nama, a svi koji mogu neka pomognu, neka pronađu u sebi, barem malo onog ljudskog.